Cijenjeni gledatelji, lijep pozdrav na početku još jednog Sportikosa. Danas ćemo govoriti o gimnastici, o nogometu, o ženskoj odbojci. Prednost ipak ima osječki gimnastički reprezentativac Robert Sergeland. Roberte, dobar dan i dobrodošao ponovo u Sportikos. Dobar dan. Evo, vratio si se sa 45. svjetskog prvenstva u Kini, Nanjing, peto mjesto. Kako si zadovoljan, eto, kratke rezime tog natjecateljskog dijela? Pa kao što sam i prije puta rekao, svjetsko prvenstvo u Nanjinu je bilo najvažnije natjecanje u ovoj sezoni i hvala Bogu, za mene je bilo vrlo uspješno. Pokazalo se da dva mjeseca mukotrpnih priprema tijekom ljeta su se isplatila i održao sam sjajno u kvalifikacijama, dobio ocjenu 15.466, zauzeo šesto mjesto. A potom u finalu dobio sam ocjenu 15.400, zauzeo peto mjesto, moj najbolji plasman na svjetskim prvenstvima. Ovo je bilo tvoje četvrto svjetsko prvenstvo, odnosno četvrto finale. Tako je, četvrto finale, imam još dva deveta mjesta. Prvi put sam bio deveti 2005. godine, davno prije 9 godina. I ponosan sam s toga što trajem već dugo, jedno desetljeće i u samom svjetskom vrhu, a iz godine u godinu sve sam bolji i bolji. Tako da vjerujem da moj sportski san, osvajanje medalje na svjetskom prvenstvu, će se i ostvariti do kraja moje karijere. Mislim da sam sada i narednih 4-5 godina u najboljim i najzrelijim gimnastičkim i natjecateljskim godinama. Hrvatska gimnastika u Nanjingu postavila je od najvećih uspjeha. Dvije medalje, Filip Ude je bio srebrni upravo u tvojoj disciplini, konju s hatrekama, i Mario Možnik je naprečio svoju obroncu. Pa, apsolutno nevjerovatno. Hrvatska je bila senzacija na svjetskom prvenstvu u gimnastici. Amerikanci, Kinezi, Japanci, svi su nam prilazili poslije kvalifikacija i nisu mogli vjerovati da jedna mala Hrvatska ima tri finala. To je bilo čudo. Naravno da su svi očekivali, realno je bilo da kada Filip Ude i ja odježbamo da ćemo se plasirati u finale. Ali kada se tu još upetljao Mario Možnik, to je bilo nešto što nitko nije niti sanjao, a i do sada nikad nismo i ja i Filip bili zajedno u finalu konja s vateljkama. Tako da smo bili već i prije finalnog nastupa senzacija, a potom dvije medalje u dva dana, jedno peto mjesto. To je bilo nešto sjajno i na banketu su nam svi prilazili. Mi smo se upetljali u vele sile gdje jedino Japan ima više medalja od Hrvatske, a sve ostale zemlje na cijelome svijetu od 80 zemalja koje je učestvovalo i preko 300 gimnastičara po svakoj disciplini, nema više medalja nego Hrvatska, možda imaju samo sjajnije, ali ne više, tako da smo na 10. mjestu po osvojenim medaljama na svjetskom prvenstvu. To je povijesni uspjeh i ko zna kada će se ponovno dogoditi. Nanjing će ti ostati, eto, u lijepom sjećanju, iako si imao zdravstvenih poteškoća, dan prije finala, prepričaj, završio si u bolnici na infuziji. Pa da, ja se ne volim baš izvlačiti na te uvijek nekakve ozljede ili probleme. Imao sam nešto što, eto, na moju nesreću me pogodilo. Dan uoči finala, jednostavno kolabirao sam, dobio sam nekakvu prehladu organa trbušne šupljine, stomaka, mjehura i što god sam pojeo već u jutarnjim satima, sve je izlazilo iz mene. Bilo mi je sve gore i gore, tako da me nesvjestica hvatala svakih 30 minuta. I zahvaljujući mom treneru Vladimiru Mađareviću i našem fizioterapeutu, inače osjećajnu Vlatku Vorihu, koji su preokrenuli cijeli Nanjin, zvali sve žive doktore, završio sam u bolnici na infuziji, dobio sam antibiotike i uspio se regenerirati, malo doći sebi, ali još i tada nisam vjerovao da ću dobro nastupiti u finalu, ali rekao sam treneru, samo ću dopuzati ako treba dok ja svakako podići ruku i dobiti nulu, ovo je moje finale, zaslužio sam ga, krvavo sam radio, neću odustati. Kad sam došao na zagrijavanje, samo pola sata prije već su rezerve bile spremne, jer obično gimnastičari dolaze 2-3 sata prije na zagrijavanje. Vidim da su bili razočarani, ali rekao sam sebi, samo nemoj pasti 2-3 puta osramotice. Minimalno sam se zagrio, makar mi je bilo dosta teško, stisnuo zube i moram biti iskren i ovaj put samog sebe pohvaliti. Ovo je bila moja pobjeda, moja zlatna medalja, jer stvarno, inače kad se puno lakše osjećam na treninzima, ne mogu odježbati vježbu, jer moram biti za takvu vrhunsku vježbu potpuno spreman, odmoran, smiren. A sada u sve probleme stisnuo sam zube i napravio jednu od svojih najboljih izvedbi na svjetskim prvenstvima i to samo znači da sam odlično trenirao, da sam imao to u sebi narađeno, u što me uvjeravao trener Mađarević prije nastupa. Je rekao, ti si to odradio u zadnjih dva mjeseca krvavo,
Nijednom nisam griješio, svakog dana sam po 2-3 vježbe radio na treninzima, 7 kila sam smršavio, stvarno sve je bilo onako kako treba biti, ali eto, nažalost nisam mogao pokazati se u najboljem svojem svjetlu, jer sam pripremao vježbu koja je jača za 2/10 za finale, to nisam mogao pokazati, bilo bi preriskantno, onda bih vjerovatno i pogriješio, jer ovo sam jedva preživio, niti se ni ne sjećam cijele vježbe, tako da nisam se mogao pustiti u borbu za medalje, ali 5. mjesto na svijetu u jednom bazičnom sportu košta gimnastika, mislim da je poprilično veliki uspjeh. Veliki uspjeh, i to u Kini, najmnogoljudnijoj zemlji svijeta, ali koja je poznata po gimnastici. Zlatna medalja konj s vataljkama, sjajni Mađar Berki, ovog puta nije si dozvolio kiks, aktualni olimpijski prvak, višestuki svjetski prvak, višestuki evropski prvak, jedini je išao u finalu iznad 16:0. Pa da, ja sam već najavio i prije finala kada su me pitali razni novinari što očekujem od finala. Očekujem Kristijan Berki i svi ostali onda za srebro i broncu. Jer u finalu je uvijek tako. On ima jedno veliko ime, ima strašno jaku vježbu. Možda neki imaju zamjerke na njegovu tehničku izvedbu, ali ona je samo pred kraj dosta loša. Ali cijeli srednji dio, početak je fascinantan. Tako da još uvijek je on neprikosnoveni kralj i jedan jedini u povijesti uopće gimnastike, ne samo na konj s vataljkama, nego na ostalim disciplinama, koji je toliko konstantan. Unazad 10 godina, eto, prošle godine je dobio ćerku, malo se opustio pa nije ušao u final svjetskog prvenstva, a sva ostala natjecanja, on se ne vraća sa srebrom ili broncem, on uvijek osvoji zlato. To je nevjerovatno, tako da višestruki svjetski europski prvak, i onda kada mu je Svjetska gimnastička federacija dozvolila da nastupi na olimpijskim igrama, postoji olimpijski prvak. Tako da za njega samo riječi hvale. Kako je reagirao Filip Ude nakon osvojenog srebra, evo odmah do Berkija? Pa sjajno, mislim, to je bio velik uspjeh i odlično je prošao vježbu unatoč problemima što je on došao na svjetsko prvenstvo sa bronhitisom i stvarno bio je bolestan na početku, 3 tjedna nije odradio niti jednu vježbu, teško je trenirao, teško disao na treninzima, stisnio je zube, u kvalifikacijama odradio nešto slabiju vježbu i onda išao na sve ili ništa u finalu, stvarno mu je pošlo sve za rukom. I zasluženo, isto vratilo mu se veliki trud, cijelo ljeto je trenirao naporno i stvarno je presretan i mi smo svi prezadovoljni. Jedini koji smo imali dvojicu predstavnika u finalu po spravama. Ti iz natjecanja u natjecanje napredoš, eto, na svjetskim prvenstvima, bio si 8. pa 7. Prošle godine u Belgiji na svjetskom prvenstvu 6. sada 5. Kojom dinamikom dođeš i do postelja sigurno? Pa apsolutno, ja sam uvjeren u to jer sve podređujem isključivo cijelu godinu kada krene sezona, naravno nastupam na svjetskim kupovima i na europskom prvenstvu, ali sve sam to već osvojio, sve medalje sam osvojio, fali mi ta svjetskog prvenstva. Sve podređujem pripremi svjetskog prvenstva, posebno sam motiviran na svjetskom prvenstvu, posebno motiviraju velike dvorane gdje ima preko 10.000 gledatelja. Odlično se osjećam i sve bolji i bolji sam. Na svjetskom prvenstvu gotovo da ne griješim i nisam imao pogreške, tako da ja vjerujem i uvjeren sam da ću do kraja karijere se vratiti u grad Osijek sa svjetskom medaljom oko svojega vrata, kojeg ona to bila sjaja, naravno da bi volio da to bude najsjajnija. Imam i vježbu koja je spremna i vrijedi toga i mislim da u narednih par godina ću sigurno to ostvariti, a nadam se da će to biti već na godinu u Glasgowu, na svjetskom prvenstvu koje je kvalifikacijsko za olimpijske igre i to bi me odvelo onda direktno na olimpijske igre u Rio. Mala Hrvatska je u Velikoj Kini osvojila 2 medalje, a od 5 hrvatskih reprezentativaca čak su trojica iz našeg grada, iz grada Osijeka. Kako komentiraš, eto, Tomislav Marković i Andrej Korosteljev nisu se domogli finala? Ali to nije važno jer oni su odradili svoje vježbe od početka do kraja. Nikada se nije desilo da, pa ja ne znam koja reprezentacija imala sve predstavnike, su odradili svi svoje zadane vježbe koje su smislili s trenerima, koje su vježbali na treninzima, bez većih pogrešaka. To je uvijek barem jedan pogriješi. Tako da pokazali smo se stvarno kao sjajna reprezentacija. Tomislav i Andrej dobili su ocjene blizu 15 bodova, 14.966, 14.900, što su vrlo dobre ocjene i njihova realnost uz neke minimalne stvari, da su popravili, dobili bi par desetinki više, preko 15 bodova, što bi bilo sjajno, približili bi se tamo 20. mjestu ili ulasku u 16. što primjerice mom klubskom kolegi je bio cilj, Tomislav Marković, da uđe u 16. i to je bio velik uspjeh, ali ovaj put nije bilo te sreće. Primjerice,
prošle godine se ulazilo u finale partera sa 15.050 ocjenom, što je sada bilo 30. mjesto. Tako da stvari se mijenjaju iz godine u godinu. Nešto je bilo i problema sa parterom, malo im nije odgovarao taj na kojem su ranije natjecali se. Kako je to situacija? Da, sprave su čudne. Parter je bio primjerice malo tvrđi, imao je nešto tvrđe federe, bio je dosta agresivan, moralo se na njega baš onako puno više energije potrošiti. Konj s vateljkama je bio dosta širok, jako mekan, isto puno je trošio energije. Preča je bila čudna za zategnu. Sprave su dosta čudne, jer je to američki proizvođač, ali kineska franšiza. Ali uvijek zato dođemo 7 do 10 dana ranije prije natjecanja kao i sada da se priviknemo na to. Neko se na to privikne bolje, neko lošije, ali svima je u cijelom svijetu isto, svima koji su tamo natjecali, tako i nama bilo. Kako ti gledaš na taj sustav natjecanja? Dosta je rašireno, tako da kažem, u termini. Vaše kvalifikacije su bili za vikend i onda 8 dana praktički čekaš finale. Kako to psihološki izdržati i kako se tempirati formu i općenito se koncentrirati? Pa meni je to sjajno, zato što me to strašno motivira i iz dana u dan napredujem kao ovdje. Što 2 tjedna treniram tamo mi je svaki dan takav. Tako da jako vidim napredak u svojoj vježbi, u svojoj izvedbi, sve bolje se osjećam. I to što traje toliko dugo natjecanje, to samo pokazuje da 80 zemalja nastupa, preko 300 gimnastičara po svakoj disciplini. Kad zbrojite 6 disciplina, to vam je 1800 gimnastičara, nastupi na spravama, to je sjajno. Tako da 2 dana traju kvalifikacije. Mi uvijek imamo tu nesreću, ja bar u svojoj karijeri, da uvijek prvi dan nastupam, pa 2 dana grizem nokte na tribinama. To je puno teže nego trenirati i čekati onda kada znaš da si u finale. Tako da onda ima vremena malo za regeneraciju, za nešto popraviti, za obično pojačati vježbu u finalu. Meni je to dobro i zato svjetsko prvenstvo je drugačiji čar od, na primjer, nekih turnira svjetskog kupa ili europskog prvenstva. Kakva je atmosfera općenito bila u Naningu, sigurno svi Kinezi u tom višemilijunskom gradu žive za gimnastiku? Pa mi smo jako iznenađeni jer Naning je u zadnjih 2 godine izgrađen baš isključivo za svjetsko prvenstvo u gimnastici. To je bilo kao male olimpijske igre, tako je bar komentirao naš olimpijac Filip Ude koji je bio već na dvojim olimpijskim igrama. Preko 50.000 jumbo plakata po gradu. To je grad od 7,5 miliona stanovnika koji ima 4 trake u jednom smjeru, 4 u drugom. Jedna u svakom smjeru je bila samo za gimnastičare. Imala je svaka reprezentacija svoj autobus. Osjećali smo se pomalo kao nogometaši. Nestvarno. I stvarno smo bili tamo ugošćeni, nevjerovatno. Svi su vrlo ljubazni. Organizacija je, kao u Njemačkoj, bila u sekundu je sve išlo točno, tako da ništa nam nije falilo i mislim da iz tog razloga smo i polučili ovako dobre rezultate. Prvi put smo imali sjajnu opremu kineskog proizvođača Li Ning, naravno uz pomoć generalnog sponzora, novog sponzora od ove godine, Saveza HEPA. Tako da sve se nekako posložilo i postajemo jedna ozbiljna reprezentacija. Ja mislim da su to pravi temelji za buduće generacije koje dolaze iza nas i da svi ovi rezultati unazad 10 godina kroz našu karijeru i Filipa Udea i Tomislava Markovića i Marija Možnika i moje malenkosti su doprinijeli tome da će neke druge generacije natjecati se i dostojno predstavljati Hrvatsku na velikim međunarodnim natjecanjima. Što sada slijedi? Sezona je trebala možda već za tebe i završiti, ali eto, objasni kada, kako i gdje ideš. Ideš u Kolumbiju na završnicu svjetskog kupa. Sezona je trebala završiti, ali moj žestoki konkurent Saša Bertoncelj, Slovenac, koji je uporan i putuje na sva moguća natjecanja na svijetu, je trenutno 3. plasiranje u svjetskoj rang ljestvici. Ti si vodeći? Ja sam vodeći i on odlazi u Kolumbiju. Ukoliko tamo pobjedi, a što je dosta izvjesno s obzirom na ono što sam vidio kako konkurencija dolazi, prestiže me na svjetskoj rang ljestvici, što naravno ne želim dozvoliti. To je jedinstvena prilika eto, da osvojiš svjetski kup. Tako je, iz tog razloga putujem u Kolumbiju, uvjeren sam da ću, pošto sam u odličnoj formi, dobro nastupiti, nadam se popeti na postolje, osigurati pobjedu u svjetskom kupu za tamo pokal i vratiti se u grad na Dravi. Evo, kako bi općenito prokomentirao ovu cijelu svoju sezonu? Pod pretpostavkom nadamo se da ćeš obraniti to vodeće mjesto u poretku svjetskog kupa. Pa da mi je neko ponudio na početku sezone ovakvu sezonu gdje, eto, nastupit će sad na 5. svjetskom kupu. Ako se popne na postoje, bit će to 4. medalja, 1/4. mjesto, 5. na svijetu.
samo jedan kick sam imao na Europskom prvenstvu i to tamo sam bio 12. Sezona je fenomenalna i neka bude još ovakvih sezona i ja ću biti jako sretan. Ova godina je malo više tih kulminacija, Evropsko prvenstvo, Svjetsko prvenstvo. Što bi izdvojio evo, za kraj? Nanjing ili neka druga pobjeda? Ili će to biti ova u Kolumbiji? Da, pa apsolutno Nanjing. Svjetsko prvenstvo je najjače gimnastičko natjecanje uopće u svijetu gimnastike, puno jače od olimpijskih igara, od bilo kojeg natjecanja. Kad se osvoji svjetska medalja ili bude svjetski finalista, onda svi vam skidaju kapu do poda. Tako da zbog tog se živi, zbog tog se radi, da na velikoj sceni, među najboljima, među svima koji postoje na svijetu, se bude što bolje. I onda kad se vratiš kući kao peti na svijetu, nije loše, ponosan sam na to. Svaki puta spomenemo i tu jednu želju, drugu. Svjetsko prvenstvo je svjetsko prvenstvo, ali olimpijada. Kakve su tvoje nade, očekivanja? Pa ja kad sam i ušao u ovaj sport i znao sam pravila, tako da znao sam da olimpijske igre možda nikada neću dosanjati, ali sad sam uvjeren s obzirom da treba osvojiti svjetsku medalju, a ja sam uvjeren da ću svoj cilj karijere ostvariti. Ako me sva ta nesreća pratila sada sa bolesti, uvijek nešto mi se dešavalo da baš nisam bio idealan i s obzirom na to da vjerujem da imam odličnu pripremu sada i da ja i trener znamo odlično kako se pripremiti, imam puno jaču vježbu koja je vrijedna sigurno medalja na svjetskom prvenstvu, vjerujem da će me to i odvesti na olimpijske igre. A ako odem na olimpijske igre, bez finala se sigurno neću vratiti, a s obzirom na to da je svjetsko prvenstvo puno jače od olimpijade, to je samo godinu dana uoči olimpijade, onda vjerujem se da se mogu popeti na olimpijsko postolje. Kada putuješ u Kolumbiju? Kolumbiju putujem točno za 2 tjedna. Do tada, naravno, naporno treniram i vjerujem da ću potpuno spreman biti tamo i obraniti pobjedu svjetskog kupa. Koliko je teško i zahtjevno više puta u jednoj natjecateljskoj godini tempirati formu i držati ovakvu konstantu kao što ti držiš cijelu 2014? Pa poprilično je teško i iz tog razloga se i dešavaju ponekad pogreške. Ove godine se to desilo na Europskom prvenstvu, ali tu je mogla biti najmanja šteta. Tako da sam jako sretan što sam za svjetsko prvenstvo uspio odlično natempirati, jer 3 do 4 puta dolaziti u top formu je dosta teško, jer ona može trajati 1 do 2, 3 i to je maksimum. Tako da sretan sam što sam prešao jedan prag fizičke i psihičke pripreme, gdje jednu vježbu koja je nekima poprilično teška, ja odvježbavam vrlo lako i onda na turnirima svjetskog kupa mogu sa njom mirno nastupati i dizati formu za velika natjecanja. Tako da mislim da je to i sklop iskustva i kulminacije dugogodišnjeg rada. Svi koji te znaju, znaju da si veliki obožavatelj nogometa. Ne možeš ga uvijek često igrati da se ne ozlijediš. Što kažeš na reprezentaciju? Hrvatska je u Osijeku ugostila Azerbajdžan, pregazila ih sa 6-0. Sjajno, sve sam pratio u Kini preko interneta. Prvo uz malo sreće, naravno u Bugarskoj, ali u sportu uvijek treba imati malo sportske sreće. Mislim da je to bila velika pobjeda i važna za Hrvatsku, a onda se sve otvorilo protiv Azerbajdžana i to je prava slika hrvatske reprezentacije. Ja uvijek navijam za njih i vjerujem da ćemo suvereno se plasirati na Europsku. Roberte, tebi želimo puno sreće u Kolumbiji da se vratiš sa naslovom osvajača svjetskog kupa. Hvala lijepo. I hvala na gostovanju. Hvala. A mi, cijenim gledatelji, prelazimo na nogometne priče. Prije tjedan dana, kao što sam rekao, je Hrvatska u gradskom vrtu ugostila Azerbajdžan. Pa pogledajte jednu cjelovitu priču iz Osječkog gradskog vrta na temu nogometne reprezentacije. Hrvatska-Azerbajdžan 6-0. Zvuči nestvarno, ali je istinito. Hrvatska nogometna reprezentacija u 3. kolu kvalifikacija za Europsko prvenstvo 2016. pred sjajnim je navijačima u Osječkom gradskom vrtu nadječala Azerbajdžan čak sa 6-0 i nakon 3 kola u skupini H ima maksimalnih 9 osvojenih bodova. Pogodke su za Vatrene postigli Kramarić u 11. Perišić u 35. i 45. Brozović također u 45. te Modrić u 56. minuti iz 11 terca uz autogol Sadigova u 60. minuti. Osijek i Slavonija ponovno su se iskazali kao sjajni domaćini te se višednevno uzorno domaćinstvo pretočilo u jednu od najvećih pobjeda hrvatske nogometne reprezentacije. Nije u najljepšoj snu, niste mogli to sanjati. Pa dobro, sigurno da je utakmica bila spektakularna. Zabiti 6 golova danas nije lako, pogotovo kad igraš protiv protivnika koji je dao sve od sebe protiv Italije i skoro uzeo bod Italije. Znači, maksimalan respekt, ušli su igrači,
sa pravim respektom i vidjelo se od prve minute da se ide zabijati gol u svakom napadu. Krivo mi što Mandžan nije zabio gol i nadam se da se čuva za Italiju, za San Siro. I pohvalio bi cijeli stadion, cijelu tribinu, osim onih 200-tinjak koji nisu dobro došli. Sigurno mi je žao što ćemo platiti sigurno jednu kaznu od UEFA i takima sve najgore. Ali eto, moramo se boriti protiv takvih i nadam se da ćemo u budućnosti imati prave navijače koji će bodriti 90 minuta, respektirati himnu protivnika i biti ponosni na ono što je hrvatska reprezentacija napravila i nadam se da ćemo ponovo u budućnosti doći u Osijek. Navijači su u Osječkom gradskom vrtu ponovno stvorili neponovljiv dekor u kojem vatreni nisu mogli podbaciti. Osjeća se taj naboj, to ono što svaki igrač želi. Vidi se i po tome da smo promijenili našu bazu, da nismo hotel Osijek, da smo otišli u Vukovar, baš zbog toga da se još više damo našim navijačima šansu da se uslikaju, da vide Modrića, da vide Mandžukića, da vide Rakitića, da vide sve naše igrače i na kraju smo u tome uspjeli. Sigurno da igrati na punom stadionu je uvijek maksimalan respekt i to igrači žele. I nadam se da će u budućnosti biti, sigurno u budućnosti će biti još utakmica, ali evo sad je prva i sljedeća protiv Amerike i igrat ćemo još jednu iza Božića. 28.12. ovih dana ćemo još taj potpisati u utakmicu, a sljedeća je oficijalna protiv Norveške. Gdje i kada, to ćemo ipak odlučiti jedno 150 dana prije te utakmice, jer dolazi nam i najavljena već jedno 4000 navijača Norvežana i još ćemo odlučiti izvršni odbor. Pregledat ćemo sve stadione, pozvat ćemo sve stadione, a kraju ćemo se odlučiti za jedan. Rekli ste da nećete prije utakmice, ali da ćete reći sve poslije utakmice. Nikica Jelavić, slučaj njegovog odstupanja. To je evo zaboravljeno, mislim da mi je krivo što se na taj način oprostio, ali takav je nogomet. Mogu reći da mi je krivo, dao je igro i zabio dosta golova za Hrvatsku, ali danas vrijeme, novo vrijeme u kojem živimo je tako, netko na taj način misli da se može oblostiti i meni krivo. Ali evo, čestitke igračima, stožeru, Niki i čestitke publici. Prvo bih evo čestitao suigračima na jednoj odličnoj utakmici, čestitao bih navijačima, zahvalio bih se što su došli u ovako velikom broju, što su napravili odličnu atmosferu. Naravno da sam to i očekivao od njih, ipak evo vidite kako Slavonija živi za hrvatsku reprezentaciju. Sretni smo, dobio sam neke poruke da je prvi set čak gotov 6-0, ali ne treba se dizati u nebesa, imamo još dosta toga. Napravili smo jedan veliki korak, sretni smo, zadovoljni, sad se vraćamo u svoje klubove i onda čekamo Italiju. Da li su ovi sad ostali reprezentativci shvatili što znači Slavonija i Osijek? Iskreno ću vam reći, oni su već to i znali prije, ali ovo nam je lijepo došlo, da smo bili malo u Vukovaru, obišli to sve. Kažem još jednom, nekako je drukčije ovdje u Slavoniji, toliko ljudi na treningu i prvi dan i ovdje u gradskom vrtu. Sretni smo, zadovoljni smo, sigurno su oni to rekli i nadam se da ćemo opet doći ovdje. Italija je jedva slomila Azerbajdžan, a ovdje lagano izgleda 6-0. Pa dobro, možda tako izgleda, ali sigurno da će biti jedna teška utakmica u Italiji. Kažem, idemo sad u svoje klubove, idemo se pripremiti, ne da Bog da se niko ozljedi, da sve bude u redu i idemo u Italiju po nova tri boda. Nakon male stanke odigrao si dvije utakmice bez jedne greške, besprekorno, vjerojatno je izbornik sretan zbog toga. Pa eto, poslije Brazila gdje nisam upisao na minutu, izbornik je razgovarao sa mnom, rekao mi je da čekam svoju priliku. Eto, žao mi je normalno Lovrena što se njemu desila ta ozljeda, ali tako je to u nogometu. Dobio sam svoju šansu, ja se nadam da sam je dobro iskoristio, da je on zadovoljan. Ja ne želim pričati o svojoj igri, tu su stručnjaci i on, vi novinari, tako da kažem, ja sam svoje dao od sebe, nadam se da je bilo dobro i to je to. Čini se da se neće dugo čekati na ponovni dolazak u Slavoniju. Pa evo, malo smo zafrkavali našeg izbornika, kažem, vidit ćemo, ja se nadam kao i svi moji ostali suigrači da ćemo opet doći u Slavoniju, što prije. Najvažnije za nas da idemo sad dalje, ali uopće nema sada razloga da se umislimo ili bilo šta, nego da idemo dalje, treba dalje rad, čeka nas
još dosta utakmica, tako da još ništa nismo dobili, niti smo se plasirali. Još je dalek put, dobro smo počeli, tako moram nastaviti. Nekako su se ove dvije super utakmice, ne nekako, poklopile su se s time da si ti promijenio poziciju i otišao malo naprijed. Pa dobro, sve je važno da to ide dobro za cijelu momčad, ako je dobro za momčad, za mene još bolje, tako da kažem, važno da idemo korak po korak, da idemo poboljšamo naš ritam i onda ćemo biti pravi u budućnosti. Stvarno smo dobro ušli u utakmicu, igrali smo prvu, drugu, što oni ne mogu to pratiti, zabili smo 6 golova, stvarno smo imali lijepe akcije i na kraju smo zasluženo pobijedili. U jednom sjajnom osječkom ambijentu pred punim tribinama. Je, stvarno je fenomenalno ovdje igrati. Nadam se da ćemo opet doći i čestitam im na bodovanju nas. 9 bodova u 3 utakmice, maksimalan učinak. Pa da, nismo mogli bolje krenuti, ali ništa, idemo dalje, sad je Italija i nadamo se i tamo pobjeti. Ti si se ustalio u najbolji postavi reprezentacije Hrvatske? Ha, pa ne znam, igram stvarno dobro sad, mislim da mi je ovo karijeri najbolje što dajem sad i nadam se da ću tako nastaviti. Mislim da smo odigrali jednu fenomenalnu utakmicu, ali prije svega nije ni teško odigrati takvu utakmicu kad igraš u ovakvoj atmosferi. Zahvalio bi se publici još jedan puta, ne po prvi put u Osijeku, smo se osjećali fenomenalno i hvala im za ovu podršku koju su nam dali i nadam se da su zadovoljni kako smo im i to vratili. Da li bi se ponovno unatoč komarcima vratili u Osijek? Nismo ih osjetili. Naravno da bi. 3 utakmice, 3 pobjede bez primjenog pogotka, raketni start. Pa je, mislim da smo startali možda i najbolje u zadnjih ne znam koliko godina u kvalifikacijama. Trebamo biti sretni zbog takvog starta, ali ne opustiti se. Još je puno toga pred nama, ali Hrvatska je na pravom putu. Uzeli smo 6 bodova. Ja prije ove utakmice bi bio i zadovoljen sa 4, međutim 6 je još puno ljepše i pogotovo kad pogledamo koji smo gol razliku ostvarili i kakve smo utakmice pružili u Bugarskoj i danas. Hvala svima koji su nas bodili, koji su bili ovdje, koji su bili uz nas i čestitke našim dečkima. Za razliku od Malte, ako uzmemo Malta, Azerbejdžan, sličan profil, recimo reprezentacija, ovo danas je bilo tako jednostavno, tako bez stresa, tako glatko. Pa dobro, prva utakmica u kvalifikacijama je uvijek teška, to je bila ta Malta, međutim mi smo znali ako budemo nametili svoj ritam, ako budemo bili agresivni sa našim presingom, visokim presingom, nakon izgubljene lopte da je što prije vratimo naš posjed, onda ćemo moći stvoriti koju priliku jer jednostavno znamo da smo bolji i mi smo jednostavno tražili ne da se mi prilagodimo njima, jer ako se njima prilagodimo onda će oni moći držati taj ritam. Mi smo digli ritam na veći nivo i jednostavno oni to nisu mogli pratiti. Bilo je dosta kritika uoči ove dvije utakmice i onako prozivalo te se često, sada je situacija puno vedrije. Željez moj, vjeruj meni, ništa ne čitam i ne opterećujem se s tim, na koncu brojke govore svoje. Vi ste to znali, da li su sada reprezentativci vidjeli što znači Osijek i Slavonija? Ne tek sada, i mi smo ovdje odigrali nekoliko utakmica, uvijek bilo fantastično i još jedan put hvala svima ovdje i u Vukovaru i Osijeku i cijeloj Slavoniji. Vidite da se osjećamo stvarno doma, ne samo ovdje nego u cijeloj Hrvatskoj. Tražimo ono što i dečki zaslužuju, podršku, a mislim da to u Hrvatskoj nigdje ne fali. I samo na kraju, 9 bodova mi, 9 bodova Italija. Italija danas 1-0, mi 6-0, sad je to sljedeća utakmica. Je, pa sad se uvijek kombinira, sad se računa, sad bi bilo ovako, onako nije. Svaka utakmica je različita. Mi se moramo sad pripremiti na Talijane. Pratit ćemo ih, pratili smo ih, pripremit ćemo sve onako kako smo do sada pripremili. Igramo u gostima, što je sigurno velika razlika, igrati doma ili u gostima. Ali idemo pozitivnim razmišljam pozitivnim rezultatom, idemo u Italiju i da vidimo šta možemo napraviti u Milanu. Da razmišljate još u sljedećoj nekoj utakmici ovog kvalifikacijskog ciklusa doći u Osijek? Pa to ja ne odlučujem. To odlučuje naš izvršni odbor. Oni to, međutim, ja sam uvijek rekao, mi želimo igrati svugdje jer u Hrvatskoj je svugdje lijepo, imamo apsolutnu podršku gdje god budemo igrali. Kako on odluče, tu ćemo mi igrati i daćemo svoj maksimum, kao što smo ga i danas dali.
Hrvatska nogometna reprezentacija svoj sljedeći kvalifikacijski susret igra 16. studenog protiv Italije u Milanu, a ne treba dvojiti kako će se Vatreni htjeti što prije vratiti u Slavoniju. Evo, cijenim gledatelji, nakon nogometa prelazimo na žensku odbojku, pa ću odmah u našem studiju sa zadovoljstvom pozdraviti dvojac iz Žok Osijek 06. Do mene je Karla Šimunec. Dobar dan, Karla, i dobrodošla. Dobar večer. I pozdrav predsjedniku kluba, gospodin Toni Brdarić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo, bez obzira što dame imaju prednost, mi ćemo ipak prvo dati gospodinu predsjedniku. Sezona je počela i vrlo brzo, nakon eto svega nekoliko utakmica, došle do smjene za trenerskim kormilom. Dario Fančević naslijedio je Miroslava Đekića. Kako, zašto i kako dalje? Pa gledajte, opće poznato je da trener drži rezultat. Mi smo ovu godinu ušli sa određenim ambicijama, svjesni nekih rizika i svjesni situacije. I jednostavno smo pred ekipu i pred trenera postavili određene ciljeve. Nisu to bili ciljevi neki koji se ne mogu ispuniti. Već u samom startu smo uvidjeli da jednostavno tu nešto neštima, nedostaje nešto. Neka kemija nedostaje. Odlučili smo se na taj jedan možda i nepopularan potez, ali mislimo da je vrijeme, kada kažem, bolje prije nego kasnije. Tako da, trener Fančević je iskusan trener, trener koji je u klubu, klupski trener, gradski trener. Koji je prije 6 godina već i vodio seniorski. Imao je, da, tako ima rezultate. On je proglašen za najboljeg trenera u mlađim kategorijama, dobio nagradu od Hrvatskog odbojkaškog saveza. Jednostavno nije bilo previše dvojbe, to smo presudili poslije utakmice u Vinkovcima gdje smo izgubili kup u prvom kolu i idemo dalje. Karna, što ti kažeš, kakva je situacija u slačionici, kako je ozračje novog trenera Darija Fančevića, svi dobro poznate iz tih mlađih kategorija? Pa tako je, trener Dario Fančević je nas manje više sve vodio kroz mlađe kategorije, što kadetsku, što juniorsku. Dunju Ines, naše dvije najstarije igračice i od prije, kao što ste rekli, prije 6 godina u seniorskoj kategoriji. Pa nismo se nadali iskreno da će tako brzo doći do promjena, ali moralo se, kao što je predsjednik rekao, nismo imali rezultat. Tako da, eto, nadamo se, vjerujemo treneru i idemo dalje. Predsjedniče, natjecateljski se nije dobro startalo, ali optimizma ne manjka. Ma nikad ne manjka optimizma, to je jedna, po meni, fenomenalna generacija. Dakle, cure su stvarno su super, puno rade. Prvi smo počeli sa pripremama, najduže se pripremamo. Atmosfera u slačionici je dobra. Mi kao uprava nastojimo osigurati što optimalnije, što bolje uvjete. Ja kažem, to je jedan nepopularan potez, ali nekad je neka šok terapija dobro dođe. Tako da ja stvarno vjerujem u njih i mislim da ćemo ove godine napokon u ženskoj odbojci imati rezultat. Odnosno, pred trenera Fančevića smo mi stali malo dugoročni ipak cilj i pred ovu upravu i pred cure. Dakle, mi bi htjeli u narednih nekoliko godina napraviti stvarno jedan usjetni rezultat u ženskoj odbojci. Druga skupina prve Hrvatske odbojkaške lige, koje su ambicije? Ambicija je ući u prvu skupinu. Nema tu šta, ambicija je ući u prvu skupinu. Imali smo ambiciju napraviti što bolji rezultat u kupu, ali eto, zaustavili su nas Vinkovčanke. I treći cilj je bio, dakle, većina tih cura u prvoj ekipi igra i juniorsko državno prvenstvo i željeli bi tu također napraviti jedan lijep rezultat. Prošle godine smo bili drugi, ove godine opet da se nađemo u finalu, pa što bude u finalu. Jel? Karno, kako se na cure odrazio taj niz negativnih rezultata? Eto, prvo domaći poraz od Nove Gradiške, onda ispadanje na prvoj stepenici kupa nacionalnog od Vibra Bretona i sad eto i poraz u Dubrovniku. Pa gledajte, svakako da se odrazio negativno, ali ne toliko negativno da sad ćemo mi posustati. Treba te negativne stvari zaboraviti, krenuti dalje. Sad smo dobili nekakvu novu svježinu u ekipi, trener Fančević ima drugčiji pristup, drugčiji način rada i nadamo se da će to uroditi plodom. Predsjedniče, kakva je dogovor sa Darijom Fančevićem? On je praktički zaposlenik kluba, samo je promoviran u prvu seniorsku ekipu. Da li na duže staze ste rekli, jel?
Pa gledajte, nama je kod problem što ne možemo klonirati ovoga našeg trenera. Ovoga, on radi sa mlađim kategorijama, dakle on je taj koji selektira. I mi ćemo sad tu imati jednu prazninu u toj nekoj selekciji, dakle ovoga u mlađim dobrim kategorijama. Ja se toplo nadam da će trener Fančović ovoga opravdati naše povjerenje već u prvoj godini. I kad budemo podvukli crtu, vidjeli di smo, šta smo, onda možemo razgovarati o nekim daljim angažmanima. Osobno, ja mislim da nam je to u ovom trenutku, kad se sve skupa zbroji i oduzme, jedino i najbolje rješenje. Danas u osječkom sportu nema nekog velikog novca. Dakle, ako želite dovesti pravog stručnjaka, on košta. Trebamo platiti njegovu neku dnevnicu, trebamo platiti smještaj, putne troškove, a mi, kažem, gledamo što racionalnije poslovati. Imamo kvalitetnih trenera u našem pogonu. Kažem, nedostajat će nam jedan trener u toj mlađim kategorijama, ali Bože moj, školovat ćemo nekog ćemo ovoga staviti u stranu Fančevića, on će to naučiti i idemo dalje. Nema tu šta. Karlo, kako gledaš na taj ovaj zadnji poraz u Dubrovniku, 1-3, a poveli ste, osvojili ste prvi set i onda ste eto, nekako neobjašnjivi kako pale u igri? Pa mislim da se svaka ekipa dodatno motivira kad igra protiv nas, jer mi slovimo za jednu od najjačih ekipa u ligi, ako to možda do sada nismo dokazali. Dobro smo ušle u utakmicu, međutim nismo imali dovoljno snage, one su to u tom trenutku više željele, a lopta je okrugla u odbojici, isto tako u tom trenutku ko je bolje taj dobiva. One su u tom trenutku bile bolje, više su pokazale, međutim rezultat isto tako pokazuje da nismo bili ni daleko. 21-23 i zadnji set 18, to nam je jako popustila koncentracija. Dakle, bili smo blizu, isto tako prvi set smo ih ostavili na 16, što se pokazuje da je kvaliteta, to je da je razlika u kvaliteti jako velika. Predsjedniče, kakve su financije, sad smo spomenuli, koji je to sad red veličina, neki godišnji ovaj, budžet kluba da bi se to ostvarili te ambicije? Pa mi uvijek govorimo da je ovoga, u odbojci, što se tiče ovoga osječkog sporta, možda i ovoga, s najmanje novaca najlakše napraviti rezultat. Dakle, u nekoj košarci, u nekom rukometu vi trebate silne milijune da bi uopće mogli ovoga se natjecati u muškoj i ženskoj košarci. To vam je red veličine, recimo 700.000 kuna da bi se mogli upustiti bez problema u neku borbu za naslov prvaka. E sad, uvažavajući trenutnu gospodarsku situaciju u našoj gradu i regiji, općenito u državi, teško je očekivati da će vam danas neko doći i ovoga, kao sponzor i dati ta sredstva. Mi praktički se financiramo iz dotacije grada, to nam je pravi, jedini osnovni izvor prihoda. Članarinama se pokrivamo, dakle, ti mlađe kategorije. Sad kažem, mi kao uprava konstantno radimo na tome da zapravo prikažemo nekom potencijalnom sponzoru tu mogućnost da sa relativno malim sredstvima može doći do jednog lijepog velikog rezultata. Sjetimo se Mursa koja je osvojila ovoga kup prije nekoliko godina, dakle to je praktički jedini dvoranski trofej u našem gradu, a nije im trebalo puno novaca za to. Karla, dolaziš iz prave sportske obitelji u kojoj su se eto, dame bacile na odbojku, a tvoj brat na tatu i bavi se nogometom. Mama Andrijana je bila vrsna, sjajna odbojkašica. Gospodin Brdarić i vi ćete se sigurno sjediti. Koliko je mama tu pri ruci i sigurno daje neke dobre prave savjete? Pa ja imam sreće što sam iz takve sportske obitelji. Stvarno sam na tome zahvalna. Mama tu igra veliku ulogu. Zaista veliku ulogu i ona je meni od pomoći od 0-24. Naravno, ispravlja me, grdi me, broji mi pogreške. Mislim da to svi roditelji sportaši, ali u nekim granicama normale. Isto tako pohvalim je kad dobro odradim, tako da velika mi je zaista podrška. Isto kao i djed koji je nekad bio i njen trener, kao i tata koji je isto sportaš, brat, isto smo se velika podrška. Djeda je Andrija Vučković, naravno vrsni odbojkaški pedagog i trener. Gospodin Brdarić, već u subotu slijedi novi ispit prvenstveni domaćinstvo Đakovu, prilika da se eto, ostvari prva pobjeda.
Pa ja ću prije svega reći da je Đakovo naš prijateljski klub. Već u dvije sezone zaradom mi njima ovoga, na neki način pomažemo igrački i savjetima. Oni su sad ušli u tu prvu ligu, ali jasno da u subotu kad cura istoče na teren, to prijateljstvo prestaje. I mi jednostavno moramo ostvariti prvu pobjedu zbog publike, zbog samopouzdanja cura, trenera koji prvu utakmicu da donese ovoga bodova i da zapravo krenemo tim putem koji smo si zacitali, to je da, dakle, da ostvarimo rezultat jednog prva dva mjesta koje nas vodi onda u tu skupinu gore i onda u nekoj budućnosti vjerojatno borba za kantu. Karla, reci, došlo je do trenerske smjene, međutim, eto, kao što smo rekli, koliko je ta prednost što vas Dario Fančović dobro pozna i koji će sigurno brzo pokupiti te konce i malo vas okupiti i motivirati? Pa tako, mislim da tu neće trebati puno vremena da mi stanemo na noge i da promijenimo neki sistem. Svaki trener smatra da radi najbolje. Isto je trener Đekić smatrao da radi najbolje, sada je tu trener Fančović koji ima drukčiju viziju. Već smo o tome pričali, on će nekako probati drukčije posložiti sistem igre, možda zamijeniti neke igrače i vidjet ćemo, nadamo se da će to biti dobro. Mi njemu u potpunosti vjerujemo, pomoći ćemo mu isto kao i on nama. Gospodine Brdarić, što vi kažete? Pa ja kad sam doveo trena Fančevića u slačionicu, to je bilo opće veselje. Mislim, cure su, kažem, vidiš im po licima da su ono, sretne su bile, jer on je ostavio taj neki trag. On se usjeća kao trener u te mlađe kategorije. On to sebi i svoje memorije ne mogu jednostavno izbrisati. Dakle, taj njegov drill koji on imao kad su one bile, ne znam, 10, 11 godina, 9, ne znam, ja, kad ih je ovoga drillo, kad je s njima radio. I ovoga, ovo što kaže Karla, dakle, trener Đekić ima neki svoj sistem, trener Fančević ima neki svoj sistem, dajemo mu priliku da vidimo ovoga, da li će s tim sistemom uspjeti napraviti neki rezultat. Karla, koliko ti poznaješ ove đakovačke suparnice i općenito, evo sad malo se to još uhodava, kako procjenjuješ tu kvalitetu u toj skupini dva prve Hrvatske odbojkaške lige? Ekipu Đakova zaista dobro poznajemo. Kroz pripreme smo s njima odigrali par prijateljskih utakmica. Smatram da ova sad utakmica neće biti lagana, jer kažem, oni se dodatno motiviraju kad igraju s nama, ali mislim, parket je tu da se dokaže ko je bolji. Mi svakako nadamo da ćemo to biti mi zbog svog samopouzdanja, zbog publike i zbog, znači, daljnjeg napretka u ligi. Gospodin Brdarić, prije početka ove sezone ste popunili, ojačali svoje redove. Da li se još spremaju neka pojačanja ili neke izmjene? Spremaju se pojačanja, ali ovaj put ne u igračkom kadru. Dakle, prije godinu dana kad se dogodila promjena u upravi kluba i ono sve što se događalo, jel? Na neki način je grad, odnosno gradske strukture, stala iza sveg tog skupa. Već dugo vremena se bavimo mišlju da pojačamo ovaj puta upravu. Dakle, da u rad kluba uključimo, sad kad se to sve skupa stabiliziralo, smirilo, jel, da na neki način, bojim se već neki razgovori sa ljudima koji su prije bili u odbojci, koji su imali iskustvo prijašnjim klubovima i htjeli bi privući još barem dvojicu, trojicu ili dvije, tri, zavisi kako budemo, osobe koje će se uključiti u taj stručni dio rada u klubu. Mislim da imamo kvalitetnih ljudi koji su nekad radili u odbojci, koji znaju, koji imaju ovoga umijeća i da se jednostavno uključe, da pomognu ovoga nama da, kada kažem, napravimo stvarno jednog stabilnog prvoligaša. To je najbitnije. Vi sami znate koliko su sve bile pretumbacije u ženskoj odbojci, koliko se tu klubova promijenilo, predsjednika i sve to išlo gore-dole. Jednostavno, to mora ostaviti, kad u sportu nemate jednu konstantu, to mora ostaviti svoj neki trag. I to je upravo to što nam se sad događa, da gubimo od Dubrovnika, da strepimo od Đakova. Upravo su to neki repovi iz prošlosti gdje nije bilo stabilnosti. Sad želimo okupiti jednu ekipu stručnjaka koji bi pomogli curama i treneru dali stabilnost, neke savjete, dakle, da imamo ono što mislim da Osijek treba imati, to je stabilni prvoligaš koji će se konstantno boriti za vrh ženske odbojke. Karlo, evo, poziv u subotu od 19 sati, mala dvorana, Gradski vrt, poziv gledateljima da dođu do vas, podrže, sigurno će vam onda biti puno lakše da konačno ostvarite tu prvu pobjedu i da uhvatite taj neki pozitivni ritam. Tako je, ovim putem pozivam sve ljude koji vole sport, pogotovo koji vole odbojku, da u subotu u 19 sati dođu i podrže nas u utakmici protiv Đakova i odigraju tu nekakvu svoju ulogu, jer
Mislim da nisu svjesni koliko oni svojim navijanjem u ključnim trenucima nas dignu, kao i sva publika u svim ostalim sportovima, i da dokažu da nisu, kako ih ovdje nazivaju, kazališna publika, da stvarno bodre, da navijaju, da plješću, da se deru, što god, da nam pomognu. Gospodin Brdarić, isto i vaš poziv za bodriti najljepši klub u gradu. Najljepši klub u gradu, mislim da svi muškarci neće pogriješiti ako dođu na utakmicu. Publiku mi imamo konstantnu i, kažem, upravo iz tog razloga sam je rekao da želimo jačati upravo kluba da bi se na neki način mi ostali koji nismo bekaši mogli pozabaviti time, da privučemo što veći broj ljudi, da ih animiramo kroz nagradne igre, kroz različite neke medijske aktivnosti, da što većem broju dođu, da pomognu curama ovoga na parketu da izbore što bolji rezultat. Evo, sa tim željama, s nadom da ćete u subotu doći do prve pobjede, ja vam se zahvaljujem na gostovanju u Sportikosu. Hvala vama. Hvala. Evo, cijenjeni gledatelji, bilo je to sve u večerašnjoj emisiji. Ja bih vas pozvao da se slobodno javite putem društvenih mreža ili na naš stalni mail adresu sportikos@osrtv.hr sa svojim pitanjima, prijedlozima, sugestijama. Ja vam se zahvaljujem na pozornosti i zakazujem novo sportsko druženje na starom mjestu, na istom terenu, sljedeći ponedjeljak od 18:30. Hvala na pozornosti i doviđenja.